Napravili smo dvije izmjene i želim argumentirati zašto. Prva izmjena je napravljena zato što nakon utakmice sa reprezentacijom Japana, na inzistiranje igrača Cindrića, imali smo razgovor na koji je on rekao da on zbog povrede, zato što je ozlijeđen, ne može više dalje igrati. I ja sam u tom trenutku bio prisiljen zapravo da odlučim da umjesto njega dođe igrač Kević. To sam morao zato što mi naprosto u kampu gdje se sad nalazimo nemamo mi neke zdravstvene ustanove i ne znam šta može nešto bitno promijeniti. Na inicijativu igrača koji je to rekao da je ozlijeđen i ne može igrati, ja sam morao posegnuti za tim rješenjem, što smatram da je to opravdano i da je jedino bilo meni moguće. Druge nisam rješenje imao. I drugu izmjenu sam napravio Šipić Halil, Jaganjac, zato što na prvoj utakmici sam primijetio da naša obrana nije dobro djelovala, poglavito u prvom poluvremenu, i morao sam posegnuti za pojačanjem u obrambenim zadacima, a jednako tako i u poziciji napadača pokazalo se da Mali Martinović je dobro odigrao i koristim priliku da još jednom mladom igraču omogućim da na jednom velikom natjecanju može igrati. Prema tome držim da ove moje dvije odluke su opravdane.